E, to je svijet u kojem mi živimo. A mi mislimo da smo jadni, mali, ograničeni, nemoćni. A šta ću ja ako dođe druga stranka na vlast? Dakle, još jednom ponavljam. Ti si duh koji vozi kostur obložen mesom, koji je sastavljen od zvijezdane prašine, koja je izašla iz eksplodiranih zvijezda. Imaš trodimenzionalno, interaktivno, hologramsko iskustvo bivanja, mogućnost prebacivanja paralelnih dimenzija i sjediš na kamenčiću koji se kreće u svemiru brzinom od 108 tisuća km na sat se vrti. I to je samo vrtnja Zemlje oko Sunca. Nisam uračunao što se cijela galaksija vrti, trebalo bi to dodati. Ali nema veze, ostanimo na tom. I ti se bojiš čega? Stvarno, bojiš čega? Neuspjeh. Šta će drugi reći? Stvarno. Mislim, ovo ti nije dovoljno apsurdno. I to ti kaže fizika. To nije ono, sad ćemo mi malo otkrivati uvjerenje pa će nam biti lakše.